I službeno je počela utrka za čelnog čovjeka zagrebačkog SDP-a. Unutar stranački izbori održat će se 20. listopada. Bitka se vodi između dvojice ministara Miranda Mrsića i Gordana Marasa, te aktualnog šefa gradske organizacije Davora Bernardića. Ja osobno znam da mogu vratiti u SDP pobjednički duh. I želim da SDP izađe na ulicu. Vjerujem potpuno da ću voditi SDP u pobjedu na sljedećem lokalnim izborima. Svaki od trojice potencijalnih kandidata samouvjereno kreće u bitku za šefa najveće SDP-ove organizacije. Stranka je na nedavnim izborima pretrpjela poraz na izborima za zagrebačkog gradonačelnika i za gradsku skupštinu. Mirando Mrsić već je tada prozvao Davora Bernardića za neuspjeh, danas ponavlja isto. Okretanje prire naopako i traženje same krivca negdje izvan sebe je guranje glave u pjesak. Pa ja ne bježim od dijela svoje odgovornosti, očekujem da to drugi učine, ali ono što moram reći je da je teško se može govoriti o odgovornosti budući da ja nisam bio kandidat i te izbore de facto nisam izgubio. S druge strane, Gordan Maras traži promjene te razmišlja o razvijanju unutar stranačke demokracije. Ja ću predložiti da se u stranci i kandidat za gradonačelnika i kandidati za gradsku skupštinu biraju od svih članova SDP-a. Aktualni predsjednik gradske organizacije također je za načelo jedan čovjek i jedan glas. Kako se nikad više ne bi doveli u situaciju da se oko određenih odluka odlučuje kabinetski ili iza zatvorenih vrata. Upravo se to dogodilo uoči lokalnih izbora kada je Rajko Ostojić gurnut u bitku s Milanom Bandićem. Zato se neki kandidati nadaju da će ih predsjednik stranke Zoran Milanović, makar potajno, podržati. Analitičari ipak procjenjuju da će rad na terenu biti od presudne važnosti. Pred svom trojicom kandidata je zapravo ključan veliki imperativ da se među članovima koji imaju pravo glasa pozicioniraju kao pojedinci koji dugoročno, dakle kroz nekoliko godina, imaju perspektivu ugroziti za sada dominantnu poziciju Milana Bandića. SDP-ova trojka užurbano okuplja timove s kojima će se predstaviti pred više od 6000 članova. Prvi krug izbora je za mjesec i pola.